Znači, okupili smo se ratni zapovjednici, da ne bi govorio ratni general, kojima je ostala još nedovršena zadaća. Svi smo 2000. godine smijenjeni, Hrvatsko komandovali zajedno od glave do glava, HV i HVO, to su bile hrvatske snage, 23.900 vojnika na Livenjskom polju, od toga 11.500 pripadnika Hrvatskog vijeća obrane, 12.400 pripadnika Hrvatske vojske. Mi smo dužni ratnom ministru obrane Gojku Šušku i predsjedniku svih Hrvata, doktoru Franji Tuđmanu, da moramo do kraja riješiti trajno pitanje svih tih branitelja. Zato smo se kandidirali jedno vrijeme, nismo se pojavili na političkoj sceni. Ovog puta ćemo osvojiti sva tri zastupnika, dao Bog da ima mjesta za šest, svi šest hrvatski branitelji bi dali nam. Evo to, ako imate pitanje, postavite. Što se tiče podržavanja nekakve opcije vlade u Saboru, jeste li o tome razmišljali? O tome ćemo razgovarati. Znači, mi nemamo problem 2312 pripadnika 66. pukovnije za izgradnju cesta. Franjo Tuđman, 22. travnja 1996. godine donio je na Vonsu odluku da ja dovezem kompletno ljude i strojeve u čvor Čakovec, odnosno čvor Goričan. Mi smo gradili autoceste na tri pravca, izgradili 102 km autoceste. Tada je bilo 4 puta jeftinija cesta nego što su nudili koje kakve firme iz cijele Europe. Znači, kilometar autoceste je bio po današnjim cijenama eurima 2 milijuna eura. Danas je 30, pametno dosta, zašto su inženjeri uništili. Ono što me boli i što nas je ponukalo da idemo na izbore, molio sam, klečao, samo što nisam plakao, i predsjednika vlade, i predsjednicu republike, i bivše predsjednike vlade, od kad smo izgubili izbore, imam sve dopise, originale, od Zlatka Mateše, ali smo izgubili izbore, do Ivice Račana, kad je došao Ivo Sanader, nisam se obraćao nikome do 2016. godine, posebno urednu dokumentaciju, nitko nije, ni predsjednik Sabora, ni ministar pravosuđa odgovorio niti jedne riječi. Ovog puta nećemo dići ruku, ni za koga ko neće. Ne da će nam jamčiti, jer su nam prevarili već jednom.